Ćao, dragi moji, dobro mi došli u još jedan video. Danas ću odgovarati na pitanje koje ste mi postavili u storiju neki dan koji sam objavila i izabrala sam 10 vaših pitanja. Naravno, svako pitanje može biti video za sebe, zato odgovori neće biti onako po 15 minuta, nego zaista ću se truditi da dam konkretan jasan odgovor kako bi naravno mogao služiti osobi koja ga je postavila, ali i svima vam ostalima koji gledate, jer pitanja su, iako individualna, zaista su univerzalna, jer svatko od nas je nekad u svom životu bio u takvom emotivnom stanju ili u takvoj situaciji. Tako da, evo prvo, krećemo sa prvim pitanjem. Kako otpustiti potisnute emocije u sebi? Fantastično pitanje. Emocije su energija. Emotion, energy in motion. Dakle, emocije bi trebale protočno prolaziti kroz naše biće. Na primjeru, kada vidim osobu u kojoj sam zaljubljena i osjetim tu radost i sreću, prirodno je da ja propustim tu emociju kroz sebe. Dakle, kada se želim nasmijati, da se nasmijem od sveg srca. Ako ja to ne napravim u tom trenutku, znači da sam doslovno začepila protok, znači kroz cijev kroz koju je trebala proteći ta emocija, ja sam ju zaklopila i šta se dešava? Ona ostaje zarobljena unutra, potisnuta unutra. Ovo je sa kao pozitivnom emocijom, srećom. Ono što češće radimo je sa onim negativnim emocijama, uvjetno rečeno, je kada osjetimo tugu ili osjetimo bol ili bijes, da jednostavno želimo to potisnuti, ne propustimo van, zato ili nije društveno prihvatljivo ili nam ego ne dopušta, i onda kada to ostavimo potisnuto dolje, dešava se da se to nagomilava. Dakle, doslovno ta energija počne truliti iznutra i ona kad tad mora izaći van, kao ulje koje mora izaći na površinu vode. Ne možete ga dovijeka pritiskati dolje. Kako otpustiti potisnute emocije? Dakle, ovdje je odlično što je već osvješteno da emocije nisu po prirodi negdje unutra u dubini, već da su prisilno potisnute. Dakle, pritiskom su potisnute. Kako se otpušta? Prvenstveno prihvaćanjem, imenovanjem. Da se imenuje koju emociju sam potisnula, kada sam ju potisnula, u kojoj situaciji sam ju potisnula. Za to postoje metode. Metoda je pisanje. To je jedna od mojih omiljenih metoda. Dakle, pisati o onome što osjećaš u sebi sve dok ne naiđeš na pravu riječ. Dakako, energetski rad, bilo koji energetski rad, bilo da je teta healing, bilo da je reiki, bilo da je kundalini, bilo da je yoga. Dakle, na energetskoj bazi, ja imam reći ovaj problem, tako da na energetskoj bazi on mora biti i riješen, može biti uz pomoć drugih ili samostalno. Ja naravno preporučam pisanje ili meditaciju. Na taj način ponovno se stavljamo u stanje protočnosti i na taj način doslovno otvaramo taj kanal kroz koji potisnute emocije mogu izaći na površinu. I onaj kao bonus tip, što bi rekla, da se ne treba prepasti, jer ta emocija je bila zaključena unutra, potisnuta unutra. Što je duže bila, to je, ajmo reći, teže da izađe na površinu. Zato kada se odlučite da ih pustite na površinu, kad kažete ok, sad sam spremna pustiti sve ono što treba izaći iz mene, vjera. Dakle, doslovno vjerujte da je to ono najbolje za vas i da poslije toga ćete se samo osjećati bolje. Kao, znate ono kad imate metak unutra i vi znate da je on unutra i znate da će boliti dok ga vadite van, ali znate da je bolje za vas da ga izvadite. Tako isto i sa potisnutim emocijama. Nemojte se strašiti potencijalnog bola dok će ona izlaziti na površinu. Jer to što su potisnute znači da ih niste prošli taj proces osjećanja onda kada je trebalo, kad je bilo friško, zato to učinite sada. Sljedeće pitanje, što kada nekada volimo da provodimo više vremena sa sobom nego sa, na primjer, društvom? Dakle, ja ne vidim ništa sporno u ovom pitanju jer ja jako, jako puno vremena provodim sa sobom. Odnosno, ono što sam spoznala na svom putu je da što više ulazim u dubinu sebe, da to
manje imam potrebu za, ajmo reći, vanjskim sadržajem, što iz perspektive ega, pogotovo na početku tog prelaznog razdoblja, se može činiti kao da li ja nešto činim krivo što se udaljavam od svijeta, da li će me to odvući ono, ne znam, usamljenje u smislu samoće ili ono, desocijalizacije, ne. Ne, dakle to su strahovi ega, zato jer je promjena. Ako sam navikao puno provoditi s društvom, ego je sad ono čudno. Kako sam moća? Ono, ako sam provela 5 sati sama sa sobom, da li je to alarmantno stanje? Ne, nije nikako. Dakle, koliko god osjetite potrebu da želite provoditi u tišini, dajte si to vrijeme. Dajte si to vrijeme, zato jer to znači da u tom vremenu kad ste sami, vi doslovno rekuperirate svoju energiju. Vi svoju, 100% svoje energije dajete sebi, dakle svoju energiju ulažete u sebe i time u biti, ajmo reći, ubrzavate ciklus svog rasta i spoznavanja. I kad se jednom naviknete na taj luksus, da ja to tako zovem, vidjet ćete da više nećete moći, naravno rast će vam svijest, ono, brzinom munja ćete ići na sljedeće nivoje svijesti, tako da kad ćete biti u interakciji sa drugim ljudima, vi ćete puno snažnije osjećati njihove energije. I više nećete moći provoditi vrijeme, ono tipa 5 sati biti sa puno ljudi, zato jer ćete biti puno suptilniji. I onda ćete osjećati te njihove energije, bez obzira da ono i super pozitivna atmosfera, ali jednostavno vaše biće će ono osjetiti sve ono iz njihovih energetskih polja, tako da ćete u biti sve više odlaziti u taj svoj osobni prostor tihovanja, kako ja kažem, da tamo proradite onako u miru, vlastitim tempom, da proradite te sve informacije koje nisu samo uhvaćene ovim 5 čula, nego 6 čulom intuicije. Onda imamo pitanje. Sloboda govora, razvijanje vještine komunikacije. To je ono, ne pitanje za novi video, nego za fakultet upisati. Da, sloboda govora je nešto što nam može biti prioritet i ne mora. Meni osobno je sloboda govora na samom vrhu prioriteta, zato mi je sloboda prioritet, sloboda izražavanja. Tako da ja iz te perspektive mogu reći da kako razvijati komunikacijske vještine, tako da svakodnevno provodimo one radnje u kojima imamo mogućnost koristiti svoje komunikacijske vještine. Jer možemo napredovati samo na onim stvarima na koje posvetimo, usmjerimo svoj 100% fokus. Jel tako? Ako cijeli dan ne pričate, ne možete poboljšati tu svoju vještinu. Ako cijeli dan pričate, ali ne pričate ono što osjećate, nego samo ponavljate, onda vi ne komunicirate. Onda u biti ste kao ono, gramofonska ploča, ali tako ponavljate tuđe misli. Kako se vježba, tako da doslovno svakim danom, sve više minuta u danu, govoriš ono što osjećaš i misliš. Naravno da je iz početka nelagoda, ali u svemu je nelagoda. Šta god radimo ono na početku, na prve korake gdje se osjećamo nesigurno, bilo da ono, ne znam, pa evo i kad učimo auto, jel tako, kad tek počneš učiti auto, nisi siguran u tu vještinu, zato jer znaš da nisi još vješt. Tako isto i sa komunikacijom. Kad po prvi put zaista počneš govoriti ono što osjećaš i misliš, dakle nađeš se u nekom razgovoru, dođe neka tema, ne znam koje su popularne, ono, politika ili nešto. Dakle, netko kaže temu, netko kaže svoje mišljenje, ono, pretpostavljamo da je njegovo mišljenje, odnosno izrazi neku rečenicu. I ako smo do sada navikli govoriti ono što bi se trebalo reći, to znači da nismo slobodno govorili ono što mislimo. A onda ćemo sad reći, ok, sad je trenutak da kažem ono što osjećam. I onda onako na sekundu se pitaš, a šta sad ja osjećam vezi toga, šta ja želim reći i kažeš. I možda će biti šeprtljavo iz početka, možda će biti onako nerazumljivo, možda nećeš naći odmah riječi koje trebaš, ali nema veze. Bićeš sretan što znaš da si pokušao i onda vježbaš i vježbaš i vježbaš. Opet tip,
pisanje. Ne moramo odmah znati usmeno reći sve što želimo. Mislim, samo se vratite na moja prva videa. Ja to uvijek kažem. Ja samo sebe pogledam na tim prvim videima, koliko sam ja sporije pričala, koliko sam imala onih... znači, jednostavno nisam bila samopouzdana toliko koliko sam danas u iznošenju onoga što mislim i osjećam. Zato sam još uvijek puno računala u glavi, kao je li ta dobra riječ, hoću ispast ono blesava ako kažem to na taj način, šta ako ispadne čudno, šta ako sam pogriješila akcent ili nešto. Dakle, jednostavno se um opterećivao takvim stvarima, kao kako će to ispasti, a s vremenom sam sve, što sam više to činila, to sam manje brinula kako će to drugima izgledat, a više sam posvećivala pažnju tome kako se ja osjećam dok to govorim. I sada mi je to ono 100% prioritet. Mene sad zaista ne zanima kako vama ovo izgleda, nego kako se ja osjećam dok ovo govorim. Zato jer znam da dokle god se ja osjećam zadovoljno u vezi poklapanja osjećaja, misli i izrečene rečenice, znam da je to 100% od mene. I onda ja dam 100% od sebe. A to kako ćete vi doživjeti i ono procesuirati to moje 100%, to je opet vaša odgovornost, razumijete? I kada svatko od nas postavi se na taj način, da daje 100% od sebe, da sam sa sobom bude 100% u skladu, u osjećaju, misli i govoru, tada živimo slobodu govora. Evo jedno ljubavno pitanjce. Kako prestati razmišljati o toj jednoj osobi koja nije dobra za mene? A možda ipak jeste, čim razmišljam? Dakle, prvo bi ja pitala po čemu znaš da ta osoba nije dobra za tebe. Drugo pitanje bi bilo, definiraj kakva je po tvom sadašnjem mišljenju osoba za tebe. Treća stvar, kažeš čim razmišljam, možda ipak jeste dobra. Pa to nije logična tvrdnja, zato jer često znamo razmišljati o stvarima koje nisu dobre za nas, recimo nekakvim strahovima. Mi doslovno uđemo u tu konstrukciju strahova, kao šta će biti, a ne bude. Dakle, to ne znači da čim razmišljamo o nekom strašnom budućem događaju, da je on dobar za nas, samo što razmišljamo o njemu. Ono što znači to što razmišljaš o nekome za koga ti osjećaj govori da nije dobar, znači da ego iz nekog razloga se želi vezivati za tu misao, i tu je u biti potrebno istražiti koju ovisnost hraniš time što se upuštaš u misli i misaone obrasce o toj osobi. Dakle, potrebno je definirati zaista što ti znači ta osoba, zbog čega ti znači to što ti znači, kakvu korist ti imaš, doslovno energetsku korist, vibracijsku korist, emocionalnu korist od toga što provodiš razmišljajući o njoj. Zato jer sa energetskog aspekta, ako razmišljamo o stvarima osobama, događajima koje nam prouzrokuju neugodan osjećaj, dakle, mi sami sebi štetimo, svjesno, nesvjesno, svejedno, rezultat je šteta. Kada razmišljamo o onome što nam, ono kako kaže, da muzemo vibraciju iz toga, kad vizualiziramo neke stvari koje su nam lijepe, kad se prisjećamo nekih lijepih događaja, sretnih događaja, mi tada sebi dižemo vibraciju. Tako da je tu sad disciplina razmišljanja, discipliniranost u sadržaju o kojemu ćemo razmišljati. To je stvar odluke, jel tako? Moramo odlučiti o čemu želimo razmišljati, o čemu ne. Onda dalje. Meditiram već 2 mjeseca i počela sam se buditi ujutro s blagim mučninama, šta bi to moglo biti? Sa mog aspekta, te 2 stvari objektivno nemaju razloga biti povezane, iako je ovo presubjektivno pitanje, morala bi znati više informacija da bi mogla dati kvalitetniji odgovor. U svakom slučaju, meditacija može pomoći u ublažavanju mučnina, tako da se treba definirati koja je definicija tvoja. Znači, šta za tebe znači meditacija, šta za tebe znače
blage jutarnje mučnine, kako je tvoje zdravstveno stanje, dakle jednostavno premalo informacija. Meditacija je nešto što nas dovodi u stanje balansa, a ne disbalansa, tako da treba obratiti pozornost na još neke signale. Kako se izvući iz situacije u kojoj te drugi ne žele, forsiranje odnosa koji ne ide i ljudi koji te ne žele? Pa evo, ja ću reći svoje pozicije. Kada bih osjetila u nekom odnosu da sam neželjena, nikako ga ne bih forsirala dalje, jel tako, bez obzira na moje trenutne želje, ego potrebe koje želim zadovoljiti. Dakle, forsiranje odnosa ne vidim smisao, odnosno forsiranje ičega u životu je kontra svega onog što govorimo. Dakle, moje uvjerenje je zaista da sve što činimo s lakoćom, da je ono ispravno za nas, sve što moramo nekakvu silu upotrebljavati, to je ono kad ideš uzbudno. Dakle, ne puštaš da te voda podržava u tvom prirodnom toku, nego ti plivaš protiv struje. To je naravno uvijek teži put gdje se bespotrebno troši energija. Ono što možeš sama sebe pitati je zašto ti imaš potrebu biti u odnosu u kojem se osjećaš neželjena, odnosno ako imaš dojam da si neželjena, ono što bi ja napravila je da provjerila bi, dakle doslovno bi toj osobi ili ljudima doslovno bi rekla iskreno svoje želje, namjere, svoje osjećaje vezano za taj odnos i tražila bi povratnu informaciju da vidim usmeno, znači da usmeno dobijem odgovor osobe ili osoba preko puta da mi kažu kako oni gledaju na taj naš odnos. Jer sasvim je u redu da neki odnosi u nekom periodu su kompatibilni, u nekom drugom periodu ne. Tako je priroda odnosa, ne moramo svi biti cijeli život ko prst i nokat, to je sasvim prirodno u univerzumu promjena, jer svaki dan smo mi različita verzija sebe i tako isto i ostali ljudi. S obzirom da svatko od nas ima svoj ritam kojim se mijenja, naravno da, znači oni ljudi s kojima ajmo reći imamo otprilike jednak tempo, ritam razvijanja i osvještavanja, s njima možemo reći ono u 20 godina smo prijatelji ili ne znam bračni partneri. Dakle, ono na istoj valnoj smo liniji i razvijamo se istim tempom, ne odskačemo. Ako su od recimo supružnika ili prijatelja netko ima nagli skok u svijesti, a ova druga osoba ajmo reći stagnira, naravno da se osjeti onda jaz, taj vibracijski energetski jaz između njih i da dolazi do udaljavanja. Tako da treba provjeriti tko se gdje nalazi, tko šta želi u tom odnosu, s kojom namjerom, jer prema ovom pitanju, ono, velika je vjerojatnost da se radi o nekakvoj ovisnosti, o nekakvoj ego ovisnosti. I evo posljednje pitanje, kako biti svoj i prihvatiti se takvoga? Pa ja sam čula jedno izvrsno objašnjenje da kada želimo prihvatiti sebe, da prvo trebamo pitati se kakvog sebe prihvaćamo. Ili kad kažemo želim zavoljeti sebe, pitati se kakvog sebe želim zavoljeti. Zato jer znate i sami da sada u ovom trenutku kako se osjećate, to niste vi uvijek. Dakle, ujutro ste možda bili drugačiji, prekjučer ste bili drugačiji, nekog drugog stanja, nekog drugog osjećanja na svim razinama, bilo psihički, mentalno, fizički, emocionalno, razumijete? Dakle, prvo bi ja na svom mjestu, odnosno to sam činila, to i dalje činim, jer proces prihvaćanja, još da napomenem, nije ono ja sebe prihvatim i to je to kao riješen zadatak, nego na početku se učimo prihvatiti sebe takvi kakvi jesmo u tom trenutku, a onda kad naučimo to, onda to u biti primjenjujemo iz dana u dan, odnosno iz sata u sat, iz sekunde u sekundu i onda prihvaćamo svaku verziju sebe. Dakle, kako biti svoj, tako da provjeriš tko si ti.
pitaš se na papir, naravno sve sa papirom, lijepo pišeš o svoj note za rad na sebi, za osobni razvoj, kažeš tko si ti, odnosno tvoju datum uvijek pišite tako da možete pratiti svoj napredak. Napiši lijepo šta ti misliš za sebe današnji dan, tko si ti, kako si zadovoljna sa time, kako vidiš sebe na današnji dan. Na fizičkoj, psihičkoj, emocionalnoj razini, duhovnoj razini. Opiši sve aspekte sebe. I onda kad vidiš to što pišeš, posjećaj će znat da li si ti ono, zadovoljna s tim ili ne. Sa onim dijelovima koji si zadovoljna, highlightaj i ono, s njima ćeš se vrlo lako uskladiti, prihvatiti, jel tako? Jer vrlo lako prihvaćamo svoje vrline, a sa onim dijelovima s kojima dobivaš osjećaj ono, manje vrijednosti, manjih samopouzdanja, da si nezadovoljna u vezi toga. Dakle, onda se pitaj, ok, ako napišeš te neke stvari s kojima nisi zadovoljna, onda se pitaj da li sam ja uvijek takva? Da li taj pridjev, ta osobina koju sam navela, da li ona vrijedi za svaki dan? Ili je samo u određenim situacijama? Ako je u određenim situacijama, onda se pitaš, ok, da li su te situacije nužne? Šta mogu napraviti drugačije da u tim situacijama nemam tu karakteristiku? To je rad na sebi. Dakle, uočavanje onog što je dobro, s čim se osjećamo dobro u vezi sebe, uočavanje onog s čim se ne osjećamo baš tako dobro i ovo s čim se ne osjećamo dobro da kažemo ok, šta mogu napraviti drugačije, ne mora ono biti kao bolje, šta mogu napraviti drugačije da je onako da se malo bolje uskladim s time, kao kad šaltate na radio stanice, pa onako gledaš da uštimaš to, da ti bude ljepše za uho. Tako isto i svoje osobine. Znači, ako ne želite mijenjati svoje osobine, onda prilagodite svoje osobine okruženju u kojem će te osobine biti, ajmo reći, bolje. Da se vi osjećate bolje u vezi njih. Eto, dragi moji, hvala vam na pažnji. Nadam se da su vam sva pitanja služila. Slobodno me pišite u komentarima kako su vam služila, koja su vam točno najviše služila, odgovori na koja pitanja i naravno pišite svoja pitanja, tako da onda mogu opet skupiti tako jedno 5 do 10 pitanjaca, pa da onda odgovorim u nekom sljedećem videu. Hvala vam, meni je ovo bilo super zabavno, zato jer onako imam osjećaj te interaktivnosti, to mi se uvijek sviđa. Šalim vam puse i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!